Bogati nisu pravi vlasnici svojih bogatstava, već samo upravitelji. Čovjek je proizvod svojih misli. Ono što misli, to i postaje. Ne smiješ izgubiti vjeru u čovječanstvo. Pravi način pronalaska sebe je gubljenje sebe u službi drugih. Život ne vrijedi bez služenja. Najvažnija borba u životu je pobijediti sebe. Čak i kad si manjina, istina ostaje istina. Snaga se ne mjeri fizičkom snagom, već upornošću. Nije važno koliko sporo ideš, sve dok se ne zaustaviš. Jednostavnost je krajnja sofisticiranost. Oko za oko i cijeli će svijet biti slijep. Sila bez savjesti je tiranija. Sreća je kada su misli, riječi i djela u skladu. Velikodušnost se očituje u djelima, a ne u riječima. Budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. Slab čovjek nikad ne može oprostiti. Oprost je osobina snažnih. Način na koji postižemo cilj važniji je od cilja. Život postaje bogatiji kada služimo drugima. Prvo te ignoriraju, zatim ti se smiju, zatim se bore protiv tebe, a onda pobjeđuješ. Istina nikad ne šteti pravednom cilju. Ljubav je najjača snaga svijeta i istodobno najskromnija. Sloboda nije vrijedna ako ne uključuje slobodu pogreške. Nasilje je oružje slabih, nenasilje je oružje jakih. Budi vjeran u malim stvarima, jer one grade povjerenje. U vjeri je snaga, ona pokreće planine. Moje su želje jednostavne, ja samo želim živjeti jednostavno. Istina je jedna, mudraci je nazivaju različitim imenima.